Poštovani gledatelji, dobar dan. Dobrodošli u još jednu emisiju serijala Abeceda ljepote. Ovo je najavna emisija festivala Abeceda ljepote u kojoj vam predstavljamo najbolje subjekte estetske industrije. Za početak idemo u Centar za oblikovanje tijela Linea Snela, kasnije idemo gospođi Seki Zebić, a za kraj emisije pripremamo poseban prilog iz jedne poliklinike, a imamo i posebnog gosta na jednom tretmanu. Pratite nas! Poštovani gledatelji, zasluženo najbolje za festival estetike sigurno pripada gospođi Heleni Fjorović i njezinom Centru za oblikovanje tijela Linea Snela. Upravo sam zato u Centru za oblikovanje tijela Linea Snela, a sa mnom je danas direktorica centra, gospođa Helena. Helena, dobar dan. Dobar dan, Draženka. Ovdje sve kao i uvijek prekrasno miriši. Da. Što se promijenilo kod vas od posljednjeg našeg druženja? Znači, mi smo i dalje, ja bih rekla, najženstveniji i najljubazniji salon za oblikovanje tijela za žene. Međutim, sad u novoj godini smo malo ažurirali pakete i stavili neke nove promotivne cijene, tako da naše klijentice mogu izabrati nešto za sebe. U posljednjih 9 godina zapravo se bavite upravo time, kvalitetom i kvalitetnijim i zdravim životom za sve vaše klijentice. Pa kako to uspijevate? Pa evo, upravo ono što sam malo prije rekla, ljubazno, ženstveno, to je ono što žene traže. Netko ko voli hard i onako teške utege i sve, to nije za njih. Ali ovo gdje je ljubazno, lagana vježba, pratimo ih kroz prehranu, sve je jako ženstveno. Tako da imamo neke klijentice koje su kod nas od kad smo se otvorili, a to je već 9 godina. Jer kažu da im je to najlakše održavanje fit forme na taj ljubazan način. Moram se malo nadovezati na ove vaše izjave. Mi smo u emisiji Celebrity Makeover vidli uživo kako izgleda makeover jedne glumice Helene Kalinić. Tako da vjerujemo u vaše rezultate i sigurno spadate u najbolje taman za naš festival estetike The Best Of. Helena je bila odličan primjer. Znači, jedna jako disciplinirana osoba, vrlo mirne i lijepe energije, bila je predivna. Ona je skinula 25 kg kod nas i zaista koža joj ne visi. Predivno to izgleda, vidjet ćemo je na kraju krajeva i na festivalu estetike. Čestitam vam na rezultatu. Hvala puno. Na festivalu estetike ćete upravo i pričati o temi kako pojednostavniti život, a hraniti se zdravo. Vrlo zanimljiva tema, što pripremate u temi? Zapravo, ova tema je svakodnevna za svakoga, jer bez obzira na svo znanje, ovaj užurbani način života nam ne dozvoljava da se hranimo zdravo. E, tu imam ja neke trikove koje ću predstaviti na festivalu ljepote. Savršeno. Moram vam otkriti da su prijavljene klijentice koje će slušati vaše predavanje zapravo najviše iz svijeta biznisa, a vjerujem da upravo njih najviše zanima kako pojednostaviti život. Tako je. Zato što one imaju još užurbaniji način života, često putuju, često su u autu, često su na nekim drugim mjestima gdje im nije dostupna njihova vlastita kuhinja i možda njihove neke prehrambene navike koje mogu iskoristiti. Tako da i tu imamo trikove za njih, baš za njih. Jedva čekam čuti, vrlo zanimljivo ćete to pripremiti kao i uvijek. A recite, imate li možda nekakvu tombolu ili još nešto, što pripremate još Naravno. Za festival? Za sve vaše posjetiteljice pripremam bogatu nagradnu igru, tako da mislim da će većina osvojiti neki tretmančić ili možda nekakvu edukaciju, tako da dođite na festival estetike i osvojite nagradu. Samo da podsjetimo gledatelje da je ulaz moguć uz akreditacije. Sve informacije i detalje o mogućnosti prijave i rasporedu pogledajte na web stranici. Svakako dođite na festival estetike gdje ljepota postaje umjetnost. Dobar dan, ja sam Ivana i danas se nalazimo na adresi Ljubljanska avenija 2B u našem Kiku u sklopu Z centra. Iz našeg bogatog asortimana robe za danas izdvojili smo vam opremu za kućne ljubimce. Imamo u ponudi razne igračkice za mačke i za peseke. Isto tako imamo u ponudi ogrlice, vodilice raznih dizajna, raznih veličina, timarilice za uljepšavanje naših kućnih ljubimaca. Izdvojili bismo prostirku
za njuškanje u kojoj sakrijete hranu da se vaš kućni ljubimac zabavlja. Zgodne ogrlice za noćne šetnje. Isto tako imamo i raznih modela krevetića, raznih veličina za velike i male. Poštovani gledatelji, evo me kod magistre farmacije gospođa Seke Zebić. Ona je na ovogodišnjem festivalu sudionik sa kongresnim predavanjem. Napravit će jedno vrlo zanimljivo predavanje na temu Održavajte mladoliki reljef lica bez obzira na godine uz pomoć metoda kao što su gimnastika lica, kineziološke trake i anti-age, japanska anti-age masaža. Gospođa Seka će nam direktno reći sama i predstaviti svoje predavanje sama. Gospođa Seka, dobar dan. Dobar dan. Eto, moja vizija konačno nakon 40 godina dolazi sve više do izražaja, znači da onaj moj put alternative da se može doći u godine i kroz godine prolaziti bez intenzivnih instant metoda, znači gimnastikom lica, ali i sada s obzirom na te godine u teretanama voditeljice su zapravo shvatile da moraju uskladiti i tijelo i lice sa tim jednako vježbama da bi mišići, a znamo da imamo 57 mišića na licu, uskladili starenje i na taj način, eto, drago mi je da sam i to doživjela, da je publika vidjela i opće ljudi koji se bave za oblikovanje tijela, da je vrlo važno gimnastiku lica, bez obzira se to se zove joga ili ne, mišići su mišići, treba samo pravilno raditi, disanjem, raditi sa kompletno tijelom, e onda je to prava gimnastika lica. Drugo je ono kineziološke trake, što smo rekli, eto, već od 2006. radim u salonu, a sada kroz edukacije svojih klijentica, edukacije izvana, radim da bi na prirodni način opet radili jednu pasivnu gimnastiku mišića, da bi dobili bolji protok krvotoka, limfe. Znamo, limfa nam je jako važna kao prirodni detoks našeg i lica i tijela. Možemo kineziološke trake, znači imati preko dana, preko noći, buditi se bez bora i lijepo se naspavati. Treća kombinacija, znači, su te masaže koje su zajedno spojene sa tehnikom. Mora se znati, znači, i klasična masaža i modeliranje svakog mišića, znači anatomija se treba znati. Isto tako je tu digitopresura, znači preko tih točaka djelujemo kompletno na energiju preko meridijana, otvaramo sve, znači, puteve. Dajemo vitalnost našim stanicama, ne samo licu, nego i tijelu. I opet na kraju imamo limfnu drenažu, znamo da je to ono što trebamo tokom dana, da izgledamo sa dobrim reljefom, da nemamo edeme na licu, ispod očiju i da se budimo onako kako sa zadovoljstvom možemo odmah krenuti u život. Četvrta kombinacija je moja bolna sa točka kao farmaceut, da proizvode sa imunodermom, znači na bazi D vitamina. Normalno da su tu sve i druge aktivne supstance, ali znamo da D vitamin jedino kroz dobivamo od sunca. Neke pogreške vidim da bi trebalo uskladiti, to znači trebamo najprije imati taj D vitamin na koži, da dižemo imunološki sustav, da se štitimo od vanjskih i unutarnjih loših faktora kao sunce, stres i to, znači protiv i slobodnih radikala, i onda tek dolazi sa proizvodima sa zaštitom od 15-30-50 tokom, znači, najviše ljetnog dijela, ali preko zime nam opet treba taj D vitamin, da pači još više jer nemamo toliko izlaganja prema suncu. Evo, to će biti jako jedno tako dinamično predavanje. Hoćete li i na modelu prikazati da klijentice odmah vide kako se to sve radi? Pa, to mi je zapravo zadovoljstvo da odmah vide razliku ako su već vježbale, što treba malo usmjeriti, popraviti, i nešto da nose sa sobom, da su nešto vidjele i na neki način, evo, baš dvije, tri vježbe ću napraviti da
odmah mogu raditi. Tako da na taj način nadopunim njihove vježbe ako već rade. Isto tako govorit ću i o toj kineziološkim trakama, znači napravit ću na modelu kako tim putevima, Langerovim linijama stavljati pravilno te trake, znači nisu to trake, to su baš prave kineziološke trake koje regeneriraju stanice tkiva i to. Nije to neko selotep ili samo da se nalijepi, nego da se to pravilno stavi i da mi djelujemo na te nutanje receptore koji opet oslobađaju nas od stresa, umora, nekih trauma i onda krvotok, limfa radi i jača kompletno i muskulaturu i samo kožu. Face fitness je zapravo tek sad počeo u svijetu vladati kao jedan od vrlo traženih estetskih tretmana. Evo, zadovoljstvo mi je vama reći da ste vi zapravo doajen, kao što ste i na početku rekli, u Hrvatskoj i sa gimnastikom lica i sa svim ovim metodama koje tek sad dolaze u svijet i to ste stvarno već od kad počeli primjenjivati. Čestitam vam na tome i hvala vam lijepa da ćete doći na predavanje. Evo i vama isto, drago mi je da ste me prepoznali i jednostavno da opet dižemo generacije, a ovo je generacija sad budućnosti da stvarno kreće sa jednim takvim prirodnim načinom održavanja i bit će mi drago da u subotu napravimo jednu dobru edukaciju. Vi ste pripremili i bogatu tombolu, pa evo i to je još jedan poticaj klijentima da se prijave. Jako puno je prijavljenih i profesionalaca i pojedinaca, što je opet za vas bitno jer radite i za profesionalce i za pojedince, vaši su tretmani primjenjivi za oboje. Gospođa Seka, hvala vam lijepa i na sudjelovanju i na ovom kratkom razgovoru. Hvala vama i vidimo se u subotu. Biće lijepo druženje, edukacija i bit će za pamćenje. Poštovani gledatelji, pozivamo vas da dođete 10.2. u hotel Mövenpick u Zagrebu na 8. festival estetike, gdje će i gospođa Seka, između ostalih sudionika, biti na predavanju. Ulaz za posjetitelje moguć je jedino uz akreditacije. Akreditacije i cijeli program, mogućnost prijave i podizanja akreditacija je dostupan na našoj web stranici. U subotu vas očekuje događaj na kojem ljepota postaje umjetnost. Veselimo se vidjeti vas. Dobar dan, nalazimo se u Zagrebu između predivnog parka Maksimir i KBC-a Rebro na ulici Frana Kasterčaneka 2B u poliklinici Medical Body Balance, tim poliklinike za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju sa fizikalnom terapijom, ortopedijom i traumatologijom. Čine specijalisti fizikalne medicine i rehabilitacije te visokoškolovani fizioterapeuti koji pokrivaju cjelokupan spektar osnovnih i specijalnih fizioterapeutskih tehnika. Svakodnevno surađuju sa doktorima, fizijatrima, ortopedima, traumatolozima, neurokirurzima, radiolozima i kao takvi su se profilirali u jednu od vodećih poliklinika za sportske ozljede i problematiku kralježnice u Hrvatskoj. Evo, Boris, sad ćemo napraviti pregled. Napravit ćemo neurodinamski test za natek neuroloških struktura. Radi se sa rukama iza leđa, glava se pogne napred, opustimo cijelo tijelo. Test se zove slump, ispružimo jednu nogu. I gledamo da li utječe ovo ispružanje na bol u leđima, na bol u nozi. Ima li šta u leđima? U leđima šta u nozi? Boli, ali recimo ovaj dio me onako zateže. Zateže. Sad ćemo podići glavu i vidjeti da li to utječe šta na to zatezanje. Da li se šta smanjuje ili povećava? Kad povećava se kada je glava dolje, kada je glava ovako se smanjuje. Evo, to bi ukazivalo na pozitivan slump test, neurološki test. Kad radimo nateg na leđnoj moždini i nateg na išijadikusu, struktura koja komprimira izaziva simptome u nozi. Pošto podižemo glavu i smanjujemo nateg u tim neurološkim strukturama, smanjuje se bol u nozi i potom znamo da je dijagnoza neurološka. Znači, da nema te promjene sa pomakom glave,
problem bi bio mišno-koštan. Doktore Velibor, koliko su bitne vježbe koje ste nam pokazali i koje će naši gledatelji vidjeti? Neurološke strukture koje su komprimirane trebaju rastrećenje. To radimo i dekompresijskim stolovima, mehanički, ali da bi problem se dugoročno riješio, moramo raditi vježbe koje će raditi dekompresiju na tim kralješcima i neurološkim strukturama, a to radimo kroz DNS vježbe, dinamičku neuromišićnu stabilizaciju i kroz vježbe intrinzične muskulature multifida. To su stabilizatori naše kralježnice. Po tome će se dugoročno dolaziti do rastrećenja i ne bi trebalo dolaziti do daljnjih simptoma koji su trenutno prisutni. Hvala. Osnovu svakog liječenja čini pregled liječnika, fizijatra, traumatologa te fizioterapeutska procjena. O tome će nam nešto više reći ravnatelj Poliklinike Medical Body Balance, magister fizioterapije Velibor Vivoh, doktorant na Kineziološkom fakultetu. Velibor, što je to fizioterapeutska procjena i kako ide protokol pregleda u vašoj poliklinici? Inicijalni pregled je osnova liječenja u našoj poliklinici i obavezan je prije svake terapije koju započinjemo. Liječnički pregled i fizioterapijska procjena uključuju detaljnu analizu i procjenu općeg stanja pacijenta, te sve potrebne ortopedske, reumatološke i neurološke kliničke testove. Na osnovu povijesti bolesti i subjektivnog osjećaja pacijenta radimo realnu procjenu problema i postavljamo dijagnozu. Možete li nam reći kako ćete liječiti Borisovu problematiku? Nakon liječničkog pregleda fizijatra, neurologa i procjene fizioterapeuta odredili smo dekompresijsku terapiju kralježnice koja bi rasteretila komprimirani segment. Poslije toga bi primijenili dekompresijske vježbe, DNS, dinamičku neuromišićnu stabilizaciju i jačanje intrinzične unutarnje muskulature oko kralježnice koja će dodatno rasterećivati i riješiti problem kod Borisa. Neinvanzivna dekompresijska terapija kralježnice je neoperativna procedura za rješavanje boli u donjem dijelu leđa, vratu, rukama i nogama, uzrokovane iritacijom spinalnih korijenova. Dekompresija koristi kompjutersku tehnologiju i sofisticiranu opremu koja nježno isteže kralježnicu, smanjuje pritisak na diskove i zglobove kralježnice te omogućava prirodni proces cijeljenja. Nježna sila izvlačenja terapijom stvara dekompresiju u kralježnici, poboljšava krvni protok i izmjenu tvari u ozlijeđenom području, nastalom pod utjecajem gravitacije, trauma i opterećenja. Negativni pritisak stvoren dekompresijom smanjuje pritisak na disk te time rasterećuje pritisak na živce i jednostavno eliminira bol te vraća izgubljenu funkciju u cilju sprječavanja operativnog zahvata. Sa nama je direktorica Poliklinike Medical Body Balance, Ivana Delać. Ivana, kakvi pacijenti dolaze u vašu polikliniku? Naši pacijenti su osobe koje imaju mišićno-koštane tegobe i posturalne smetnje, a od čestih dijagnoza s kojima se svakodnevno susrećemo možemo istaknuti diskus hernije, išijas, pomaknuća kralježnice, uklještenje živaca, kalcifikate, pa i glavobolje i vrtoglavice, što su najčešći simptomi modernog doba i pacijenata koji nam dolaze, te razne sportske ozljede, rupture mišića, meniska, skakačko koljeno, teniski lakat, a česte su nam i rehabilitacije nakon operativnih zahvata, poput artroskopije koljena ili kompletne endoproteze kuka. Na koje sve načine pomažete svojim pacijentima? Pacijentima najčešće pomažemo kompletnim zapravo nizom tehnika, manualnom terapijom, raznim vrstama fizikalne terapije, dekompresijskom terapijom kralježnice, ciljanim vježbama kojima zapravo liječimo i ublažavamo sva bolna stanja u cijelom lokomotornom sustavu. Kao najveći benefit liječenja u našoj ustanovi trebamo možda spomenuti i primjenu specijaliziranih tehnika, odnosno taj multidiscipliniran pristup svakoj pojedinoj dijagnozi.
Body Balance sam došao, Ivana draga, zahvaljujući tebi. Hvala ti puno još jednom na preporuci, uživao sam. Ove vježbe nisu tako teške, a evo ga, već nakon nekoliko tretmana ja normalno hodam i osjećam se sjajno. Hvala ti još jednom. Boris, puno ti hvala na povjerenju i iznimno mi je drago da nakon dekompresijske terapije i nakon ciljanih vježbi da je tvoja kralježnica sada napokon zdrava. Ja bih se zahvalio i ravnatelju Veliboru koji je sjajno objasnio sve, napravio odličan pregled i koliko znam ja još moram ići možda na 2 ili 3 dekompresije. Moram reći našim gledateljicama i gledateljima da sam uživao, da je osoblje sjajno, poliklinika izgleda fantastično i dođite u Body Balance. Ivana, hvala još jednom. Hvala tebi i vidimo se sljedeći tjedan. Dražnika, hvala ti lijepo što si me još jednom pozvala u svoju emisiju Celebrity Makeover by Abeceda Ljepote. Bio sam na nekoliko tvojih festivala Abeceda Ljepote. Doznao sam tamo puno novosti iz beauty svijeta. No možeš li mi reći, tvoj novi festival zove se The Best of Abeceda Ljepote. Što ćemo sve moći vidjeti na tom festivalu? Cilj nam je okupiti najbolje iz estetske industrije, poneprije partnere iz emisije i zvijezde koje su bile u emisiji. Počinjemo sa panel raspravom na temu Njegovan izgled, moje obaveza prema publici. Raspravljat će glumačke zvijezde Antonija Stanešić-Peranda, Mirta Zečević, Barbara Vicković. Posebno mi je drago da će se na raspravi pojaviti i da se raspravi odazvao nacionalni prvak drame Hrvatskog narodnog kazališta Goran Grgić. U raspravi sudjeluje i mladi pjevač Alen Đuras i doktorica Vivian Jurković. A sve moderira Anja Alavanja Vidovac. Spomenula si panel rasprave. Meni su one definitivno bile najdraže na svim abecedama ljepote, jer mene su zanimale teme i ja sam puno toga mogao naučiti, a isto tako i tvoji posjetitelji. Kada govorimo o kongresu... Nastavljamo s kongresnim temama, govorit će se o fitnessu lica kao svoje popularnijoj metodi rada u estetskim centrima, o zdravoj prehrani i kozmetici njegi kose. Na festival dolazi doktorica Mirjana Semenić-Rutko iz Vukovara i iz Opatije nam dolazi specijalno gošća naša doktorica Ivon Žgaljardić. Ona je vlasnica najprestižnije i najnagrađivanije klinike u Hrvatskoj, a vrlo često ugledamo u našim emisijama. Draženka, bilo mi je izuzetno drago kada sam vidio da će na The Best of Abeceda Ljepote biti i doktorica Ivone Žgaljardić, koju ja dugo poznajem, sa kojim sam puno surađivao i koji jako puno cijenim. Tko će sve slušati predavanja na All the Best Abeceda Ljepote? Ove godine dobivamo prijave najviše od strane poslovnih žena koje zapravo zanimaju takvi estetski tretmani. Prijavljuju se i kozmetičari iz Hrvatske i regije. Teme su prilagođene za svaku ženu, da svaka žena nauči nešto o sebi. Druženje sa zvijezdama je uvijek zanimljivo i interesantno. Naravno, zvijezde hrvatske scene su prijavljene i osim na panel raspravi i kao gosti. Draženka, spomenula si mi nešto i o tomboli. To je novost na All the Best Abeceda Ljepote. Na kraju festivala će biti pitanja za posjetitelje i naravno nagrade u tomboli. A sada jedno pitanje koje će sigurno zanimati naše gledateljice i gledatelje. Gdje se sve mogu nabaviti karte? Čuo sam da će mjesta biti ograničena. Ulaznice se mogu nabaviti na našoj web stranici i na sustavu Entry. Poštovane gledateljice i gledatelji Celebrity Makeovera, pozivamo vas da dođete u hotel Mövenpick 10.2. na All the Best Abeceda Ljepote od 10 do 19 sati. Vidimo se!